Dragi pjevači, dragi natjecatelji, čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime Međunarodnog pjevačkog natjecanja Lav Mirski, u ime Stručnog ocjenjivačkog suda i u moje osobno ime. 8. je godina kako se natjecanje održava, 8. je godina kako se srećemo u Hrvatskoj u prekrasnom Osijeku. Ova godina, naravno, zbog dobro poznatih razloga, bila je posebno teška i izazovna. Globalna pandemija napravila nam je niz poteškoća vezano uz naš svakodnevni rad, uz funkcioniranje društva i naravno, posebno nama muzičarima, bila je posebno bolna i teška. Svjesni smo da u takvim okolnostima ni vi niste mogli funkcionirati u vašim školama, pripremati se za natjecanje, održavati probe sa pijanistima i u konačnici teško je planirati i putovanja, pogotovo ona koja zahtijevaju prelaske granice. Stoga smo se odlučili ovu godinu natjecanje održati u online izdanju, a kako se čini prema svim pokazateljima, donijeli smo dobru odluku. Drago mi je da ste se prijavili u ovako velikom broju, da su snimke pristigle iz mnogih zemalja i sa mnogih institucija, škola, akademija, bilo da su one rezultat rada studenata i učenika, bilo da su snimke profesionalnih mladih umjetnika. Nama je, kao članovima žirija, bilo zadovoljstvo ova 3 dana slušati i gledati vaše izvedbe. Na neki način smo se, evo, i u takvom formatu osjećali povezani i ujedinjeni da zapravo i na ovaj naš način, kroz umjetnost pjevanja, damo svoj prilog ovoj globalnoj krizi. Tokom ovih dana slušali smo 52 natjecatelja u 7 kategorija i Stručni ocjenjivački sud je donio sljedeće odluke. Ovo su dakle pobjednici svih kategorija. U prvoj kategoriji pobjedila je učenica Ivana Jug sa osvojenih 97,33 boda. Ivana Jug je ujedno pobjednica prve kategorije. Pobjednica druge kategorije je Karla Pupis iz Rijeke sa osvojenih 90,33 bodova. Pobjednica treće kategorije je Antonija Žarković sa Muzičke akademije u Zagrebu, osvojenih 94,66 bodova. Pobjednik četvrte kategorije Blaž Galojlić, student Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku, sa osvojenih 94 boda. Pobjednice šeste kategorije, vokalni ansambl, su Maja Cvijanović, Lora Bilandžić i Iva Milas sa osvojenih maksimalnih 100 bodova. Pobjednica sedme kategorije, kategorije muzikla, Jana Šantrić, osvojila je 96 bodova. Pobjednici 7B kategorije, musical ansambl, su Ana Cmrečnjak, Filip Sever i Magdalena Živaljić-Tadić sa osvojenih 90,33 boda. Pobjednica pete kategorije, kategorije koju smo danas slušali, takozvane operne kategorije, je južnoafrička sopranistica Lija Gunter sa osvojenih 95,80 bodova. Iz svih navedenih rezultata vidljivo je da su laureati ovogodišnjeg 8. izdanja Međunarodnog pjevačkog natjecanja Lav Mirski pjevači u vokalnom ansamblu kojeg sačinjavaju Maja Cvijanović, Lora Bilandžić i Iva Milas, koje su osvojile maksimalni broj bodova, 100 bodova. Na tome im iskreno čestitamo. Ovom prilikom čestitamo i svim natjecateljima, bez obzira kakav su rezultat polučili, možemo zaključiti, i to smo ovih dana i komentirali, da su zapravo snimke bile izuzetno dobre, da smo se čak i ugodno začudili koliko su učenici, nastavnici, pijanisti željni rada, željni nastupanja i to se u vašim snimkama vrlo, vrlo intenzivno moglo i primijetiti koliko vam treba publika, koliko vam treba taj živi kontakt sa makar i putem snimka. Ja vam se na tome iskreno zahvaljujem i mogu svečano najaviti 9. izdanje pjevačkog natjecanja Lav Mirski, koji je planirano u svibnju 2021. Naravno, pratit ćemo situaciju u svijetu, potrebni datum se može i korigirati, ali nadam se, kad god on bio, da ćemo u svakom slučaju se sljedeći put i naći uživo u Osijeku. Hvala vam lijepo.
Dragi natjecatelji, htjela bi vam se prvenstveno zahvaliti na vašem sudjelovanju i na vašem natjecateljskom duhu koji je i dalje u ovako teškim okolnostima prisutan i živ. Naravno da je nama kao žiriju bila drugačija situacija i da smo nastojali napraviti najbolju prosudbu kakva je moguća u ovim okolnostima video i audio, znači ne uživo nastupa. Nadamo se da nismo pogriješili i čestitam svim dobitnicima nagrade i nadam se da će vam naš rezultat biti neki feedback i želim vas obodriti da i dalje ustrajete i da budete posvećeni umjetnosti. Veliko mi je zadovoljstvo što sam ove godine bila član žirija, bez obzira na ovako neobične okolnosti koje podrazumevaju slušanje snimaka. Želim da pozdravim sve takmičare, da im se zahvalim na brojnosti i na uloženom trudu i radu. I moram da kažem da nam nedostajete u živom kontaktu. Jako je neobično doći na takmičenje da se ne osjeća energija mladih ljudi, da nema njihovog prisustva, da nema tog živog kontakta sa muzikom i sa pevanjem i to je ono što mi jako nedostaje. Nastavite da radite, trudite se, uživajte u svome radu i nadam se da se dogodine vidimo ponovo. Hvala. Dragi natjecatelji i natjecateljice, čestitam vam svima što ste se odazvali na ovo natjecanje i uvjeti u kojima smo radili, kojima ste radili su za umjetnost poražavajući i nešto što se nadam da će biti sad i nikad više. Drago mi je da ste se ipak odazvali i dali snimke koje su reprezentativne i koliko god uživo snimak i gledanje uživo nije isto i snimaka se moglo vidjeti o kakvim se kvalitetnim pjevačima radi i ja vam čestitam na vašem radu i trudu i nadamo se da sljedeće godine kad se budemo vidjeli ili sljedeći put na opernim scenama će to biti na sasvim drugim okolnostima kako vama tako i nama. Čestitam od srca. I'm very proud of this international vocal music festival in Croatia, in Osijek, which was very high quality during these bad days, bad weeks, this COVID time. So I would like to congratulate to all the organizers, our great Croatian colleagues, and for all of the competitors and for winners. Thank you very much. No
che te